Da, da, razbi. Nisu razbili aparaturu, ali zato jesu konkurenciju. Mladi hrvatski kemičari s međunarodne olimpijade vratili su se okićeni jednim srebrom i dvama broncama. Priznanje da smo u vrhu svijeta, u vrhu te svjetske elite u kemiji, zapravo daje nekako zadovoljstvo i nekako priznanje našem radu. Spremam se za kemijsku olimpijadu od kad se završio 7. razred. A konkurencija je bila dosta jaka. Ovo je pobjedanje kemije najzahtjevnije svjetsko natjecanje. Ovim uspjehom Hrvatska se svrstala u rang svjetskih kemijskih velesila, kao što je primjerice Kina. Razina poznavanja kemije koja se od njih tamo traži je, po mojoj procjeni, otprilike na razini druge ili treće godine studija kemije na PMF-u. Tu treba unutar 5 sati napraviti relativno puno toga i tu se baš ispretnost rukovanja ocjenjuje. Em su jako inteligentni i drugo marljivi su svi, do jednoga. A da bi ostvarili ovakav rezultat, Zvonimir Ilija i još dvoje njihovih kolega nisu ni pomišljali na odmor nakon završetka nastave. Nakon matura smo mi imali 3 tjedna eksperimentalne pripreme, 2 tjedna tu u Zagrebu i 1 tjedan u Rijeci. Zapravo da, 3 tjedna smo se spremali prije toga i trebalo je malo požrtvovnosti, trebalo je malo truda, malo je bilo dosadno i naporno, ali eto, isplatilo se. Nažalost, u srednjoj školi na nastavi kemije pokuse gotovo da ni ne rade. Na većini tih natjecanja, svjetskih natjecanja na fakultetima, dobar dio znanja odlazi na praktični dio i potrebno je to vježbati. Njihove medalje imaju i onu drugu stranu. Za pripreme za natjecanje država im nije dala niti kune. I tako, prepušteni sami sebi, dobre volji svojih mentora i pokojeg sponzora, oni odličja i dalje osvajaju za Hrvatsku.